I mi smo sutra na Motoroli smo to vikali. Isto tako. Teško me uopće to govoriti zato što to naprosto ne mogu vjerovati. Za mene to naprosto je nepravda, nema pravde. U ta 4 dana mi smo vojnički dali dobro svoj posao i vrlo korektno. Govorimo o prekomojnoj upravi topništva. Mi smo ispalili oko 270 granata na Knin. Pa svaki grad, svako selo je u Hrvatskoj dobilo više nego Knin. Nekoliko legitimnih ciljeva. 4 vojarne, željezničko čvorište i Martić kao tadašnji Mršić kao lider i vođe. Pa, mislim, to je naprosto nebuloza. Ja ne znam šta drugo da kažem ovoga. I čitavo vrijeme smo govorili, upozoravali smo to da smo mi odradili vojnički korektno tu operaciju bez ikakvih zadnjih primisli. Reći još nešto što je vrlo bitno, čini mi se. U pripremi nama su puno pomogli Francuzi. Šepurne su organizirali časnici francuski, mi smo otvorili dobar časnički kor obučen. Jako nam su puno Amerikanci nam pomogli u pripremi operacije. Imali smo tu general Vono, načelnik Združenog stožera američke vojske, nas je obučavao. Šta to znači? Da su i Francuzi i Amerikanci dio zločinačkog poduhvata i udruženog zločinačkog poduhvata i da smo mi zajedno sada protjerali građane sa tog područja. Ima sam osjećaj, kada sam slušao optužnicu, da se to nije desilo na prostoru Republike Hrvatske, nego na prostoru Republike Srbije, da smo mi došli tamo negdje oko Čačka, pa sad smo mi deportirali, ne znam, ljude i tako dalje. Ja ću reći i ponovit ću ono što znam i mogu to sutra bilo kome reći, bilo kada, i Kotlar sigurno i svaki zapovjednik, da smo mi operaciju Oluja proveli u 4 dana, da smo nakon 4 dana izbili na granicu sa Bosnom i Hercegovinom, da smo 2 dana nakon toga bili u Bosni i Hercegovini, imali smo protunapad Žestog Mladića, da smo izgubili 33 čovjeka, da smo predali, drugi dan smo već uveli u Kijevo Vrliku civilnu policiju, 10. je došao ministar gore policije u Knin, mi smo preuzeli prostor i ne mogu se osjećati, ne želim se osjećati odgovoran za nešto što nismo napravili. Nismo napravili, ja vam to kažem, mi naprosto to nismo napravili. Povratak u Hrvatsku je bio je oko 15.10.95. godine. I ne znam naprosto što sad učiniti, što napraviti i mislim da ipak moramo smoći snage, svi skupa, da se moramo postaviti čvrsto, jako, da moramo zaboraviti sada ko je manje ili ko je više nešto napravio sad za Gotovinu u prošlosti i također za Markača, da po meni trebalo bi napraviti, ne znam, nekakav krizni stožer, odvojiti sredstva jako puno koliko god treba, uzeti najbolje stručnjake u svijetu, u Hrvatskoj, sa 2 cilja. Spašavanja generala i razbijanja ovih ružnih kvalifikacija u zločinačkom udruženom poduhvatu. Mislim da je to sada primaran interes Republike Hrvatske. Mislim da je vrijeme da više nismo papci, da haško tužiteljstvo nije jedna nadnaravna, nadbožja, nadljudska komponenta, da Hrvatska država sad naprosto mora se ponašati čvrsto i državnički i drago mi je danas da sam i slušao naše lidere koji su jasno pokazali svoj stav i ovo je trenutak kada se moramo biti jedinstveni i pokazati se odlučni kao što smo se pokazali u operaciji Oluja. Za mene je ovo operacija 2. Oluja 2, jer je jednako teško, jednako se po meni i Republika Hrvatska, a i kompletan taj hrvatska vojska, taj kadar koji je bio u operaciji Oluja na jugu dole, nalazi se u jednoj vrlo teškoj situaciji. Evo, razgovaramo sa još jednim, barem neizravnim svjedokom tih događanja, profesore Puhovski. Dobar ste poznavatelj rada Haškog suda, bili ste svjedok tužiteljstva u ovom postupku, a bili ste i kao visoki dužnosnik Hrvatskog helsinškog odbora na oslobođenom području nakon Oluje. Opet je trivijalno pitanje, ali je li vas ova presuda iznenadila, odnosno kako je vi iščitavate, barem iz ovoga što mi znamo bez čitanja svih 1500 stranica? Ono što je za nas, koji nismo pogođeni neposredno kao trojica generala, bitno jest obrazloženje. Iz tog obrazloženja ja čitam da se zločin dogodio na Brijunima. Drugim riječima da je, koliko ja shvaćam, Čermak lišen odgovornosti zato što nije bio na Brijunima, gdje je taj zločinački pothvat dogovoren. Sve drugo su bile zapravo izvedbe toga. Uz jedan dodatak, tu gospodin Kotromanović nije sasvim u pravu, jasno se kaže da nije bila akcija Oluja zločinačka akcija, nego je ona bila kontekst u kojem je proveden zločinački pothvat i jasno se kaže da je kod generala Gotovine i generala Markača da su oni zloporabili moć koju su imali kao zapovjednici tomu. Dakle, oni su rekli sljedeće.
da je zločinački pothvat dogovoren u Brijunima htio etničko čišćenje, ali veoma interesantno, ali bez ubijanja. A onda su Gotovina i Markač se zaigrali, malo pretjerali u tomu, pa su počeli i ubijati. To je otprilike sadržaj o kojem se govori. Dakle, oni su politički gurnuti iz Brijuna, međutim, onda su oni pretjerali u tomu i počeli ubijati civile. To je osnovna stvar. Nije spomenuta činjenica da je Gotovina već nakon 24 sata zapravo napustio Knin, odnosno 48 sati točnije, i najveći dio njegovih jedinica. Nije spomenuta činjenica da je veoma neobično tvrditi da su ljudi, uglavnom srpske nacionalnosti, bježali zbog topničkih napada. Ja sam bio u Kninu 2,5-3 dana nakon što je ušla hrvatska vojska. Najveći dio oštećenja koje sam ja vidio je nastao zbog pljačke odozdo, a ne zbog granatiranja odozgo. Sve kuće u glavnoj ulici su bile odozdo zbog pljačke oštećene, to je potpuno jasno bilo i paljene i tako dalje. Međutim, činjenica je da se od granatiranja nije puno vidjelo. Tu je stvar koju treba sasvim jasno reći. Međutim, oni su na tomu inzistirali i sad se pojavlja jedno pitanje koje meni, ja sam naprosto u jednoj drugčoj poziciji, ovdje je važno. Ako oni nisu krivi, netko jest kriv. 100 civila su ubijene i ono što je mene zadnjih dana zaista pogodilo u Hrvatskoj je da nitko o žrtvama ne govori. To je nešto što za Hrvatsku nije dobro, za njeno, kako da kažem, sazrijevanje kao društvo. Jer žrtava je zaista bilo i njima se mora govoriti. Sad se dogodilo to da će ova presuda sve to opet gurnuti u drugi plan. Svi će se baviti zločinačkim pothvatom koji je formuliran na jedan veoma neobičan način, naime politički način. I formuliran je tako da odvjetnici koji su bili tamo naprosto nisu bili kvalificirani, molim da me se grubo to ne shvati doslovce, ali dobrim dijelom nisu bili kvalificirani se time bavi jer su to politička pitanja. Oni su se bavili kaznenim pravom. Taj udruženi zločinački pothvat je rubno pravno područje, zapravo je političko područje. I tu su trebali druge vrste eksperata se pojavljivati. Govorite o tomu kako funkcionira hrvatski sustav, kako je bila pozicija predsjednika države, predsjednika vlade, predsjednika parlamenta i tako dalje, i tako dalje. To je sve ostavljeno po strani. Naprosto je išla linija Tuđman, Šušak, Červenko, odnosno Bobetko, koji su svi umrli i ostaju Gotovine, Markač kao izvršitelji, dok je Čermak izvana jer on nije bio na Brijunima i rečeno je da on ima ovlasti u Kninu. To je slika koju mi imamo. No, presuda je takva. Evo, moram pitati povjesničara, bili u ovom kontekstu u kojem pričamo, naravno da ne smijemo zaboraviti žrtve, bilo išta drugčije da su ti zločini koji su se dogodili procesuirani, odnosno vratimo se na ono što ste i više puta rekli da zapravo povijest ne pišu niti sudovi, niti političari, nego povjesničari, ali ovo danas dosta grubo zvuči, odnosno jako loše odzvanja. Naravno da loše odzvanja, ali povijest će i dalje pisati povjesničari i hrvatsku povijest nam neće pisati niko izvan naše države, to je vrlo jasno. Presuda je sramotna, to je moje osobno mišljenje i mišljenje gotovo svih ljudi s kojima sam kontaktirao. Mnogi drže da je ona nastavak srpske agresije i za mene je to definitivna potvrda da presudama Međunarodnog kaznenog suda u Hagu pravda nije zadovoljena. Što bi se dogodilo da su više ili manje procesuirani zločini? Mi stalno pričamo o tome kao da se ništa nije procesuiralo. Ja ću posjetiti na bijelu knjigu iz 1999. godine gdje postoje podaci koji su u rujnu, znači poslani u Hag, da je procesuirano 1492 predmeta, uključujući i pljačke i najteža kaznena djela kao ubojstva, 26 ljudi je osuđeno zbog ubojstva. I volio bih kada se o tome priča da mi neko da podatke da možemo usporediti koliko je to zločina ostalo neprocesuirano u bilo kojoj završnoj operaciji koja je vođena u ovo moderno doba, pa da onda vidimo što je to Hrvatska napravila, što nije napravila. Nas se stalno proziva na neko suočavanje sa prošlošću. Pogledajte udžbenike Hrvatske, pogledajte medije, pogledajte, ako hoćete, i hrvatsko pravosuđe što je odradilo. Odgovorno tvrdim, ako se iko suočio, barem u regiji, sa svojom prošlošću od Drugog svjetskog rata na ovamo, to je Hrvatska. To su naprosto egzaktne činjenice. Ja ovih dana opet čitam po novinama podatke koji su brojčani, ali su za vrijeme procesa u Hagu itekako uzdrmani. I danas i jučer smo imali prilike u priopćenju
nevladinih udruga i u današnjim novinama pročitati da je ubijeno 600 civila. To je broj koji, odgovorno tvrdim, nije točan, pokazat će ovo što slijedi sada u protutužbi. Ne radi se samo o civilima i ono što je najvažnije, ne kaže se tko je izvršio ta ubojstva. Odgovorno tvrdim, imamo tenkove na Banovini generala Novakovića, imamo međusobna ubojstva, imamo samoubojstva, imamo dokumente srpske provenijencije, njihove izvore, to su tragične stvari. Gospodin Puhovski je rekao da se ne govori o žrtvama. Mi smo nekoliko svojih i knjiga upozorili da upravo zbog pijeteta prema svima treba naglasiti da zaista žrtve nemaju ni vjerski ni nacionalni preznak, ali da smo dužni objasniti kontekst u kojima su se kojima su te žrtve nastale. Mi kad gledamo srpske izvore, upravo su strašni primjeri u tim kolonama koji pokazuju i potvrđuju ovo što smo mi naveli. Kada je išao Hrvatski helsinški odbor, koji je već išao raditi sanaciju terena, kad je našao starca koji je raznesen bombom, on je zapisao da je starac raznesen bombom. Nisu mogli znati nakon nekoliko godina što se pokazalo da je on sam došao i raznio se, jer tako govore srpski dokumenti. Ovo je samo jedan od primjera koliko je to neprecizno. Nama se spominje 22.000 zapaljenih kuća i meni je vrlo znakovito da te nevladine udruge koje su navodno pune osjećaja prema svim žrtvama bez obzira na vjerski preznak, na nacionalni preznak, da one ističu uglavnom, znači, zločine koji su počinjeni nad Srbima, prigovaraju zbog njihovog neprocesuiranja, a pogledajte koliko je neprocesuiranih zločina nad Hrvatima. Znači, to se ne može zanemariti. Ako već dajemo neko takvo priopćenje, onda dajemo brojeve u cijelosti. Samo ću podsjetiti da je u Hrvatskoj tijekom Domovinskog rata uništeno 217.000 stambenih objekata. A odgovorno tvrdim da je puno manje nego 22.000 što su uništeni u Oluji. Samo da se vide dimenzije o kojima mi govorimo. Kad se govori o 150.000 protjeranih, kako oni kažu, izbjeglih Srba, onda su zaboravili naglasiti da je najveći krivac, najveći odgovornost za njihov odlazak iz Hrvatske upravo ima srpsko vodstvo. Ali ću i posjetiti da u srpnju mjesecu, dakle uoči Oluje 1995. godine, u Hrvatskoj imate 384.664 prognanika i izbjeglica, koji su 4 godine izvan svojih domova. Pa kad gledamo sve to, kad gledamo prostor 10.500 km2, kad gledamo okolnosti u kojima se dogodila Oluja, kad gledamo